neprofitnom poduzeću za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Kroatika u Budimpešti 20. listopada predstavljena je dvojezična hrvatsko-mađarska kuharica Hrvatska kuhinja, koja sadrži 365 recepata hrvatske kuhinje te ilustracija jela. Na početku je govorio ravnatelj Kroatike Čaba Horvat, koji upoznao je nazočne s idejom o objavljivanju ove knjige i to da je recepte prikupio hrvatski književnik i novinar iz Budimpešte. Mađari su oni koji polako najviše putuju u Hrvatsku preko ljeta i kada se vrate, onda nas ponekad traže da imalimo nešto što bi oni mogli kupiti, da bi malo i kod kuće pravili hrvatsku kuhinju, ukuse, da bi sačuvali koje su tamo preživjeli. I onda mislim sada mirno im možemo ponuditi, jer ova knjiga je dvojezična, ne samo na hrvatskom, nego i mađarskom jeziku, dakle bilo tko koji zainteresira može koristiti ovu knjigu. Nazočne je pozdravio i predsjednik Hrvatske državne samouprave Ivan Gugan, koji se zahvalio Horvatu na dugogodišnjoj suradnji i uspješnom dugogodišnjem radu na promicanju hrvatske kulture sa obzirom na to da Horvat sada ide u mirovinu. Koristio bih priliku da se zahvalim Čabi na više desetljetnom radu kao ravnatelj Kroatike. I zapravo sve ovo što vidite to je u prvom redu njegovo djelo i fizički, ali i ako gledamo sve ono što se veže za Kroatiku, to je Čaba gurao. Knjigu je predstavio dr. Dinko Šokčević. Sama hrvatska kuhinja je vrlo važna stvar, ne samo iz gastronomskog aspekta, nego iz kulturološkog i sociološkog aspekta. Dakle, kuhinja jednog naroda odražava zapravo i kulturnu povijest, ali i povijest toga društva i zapravo cijelog tog naroda. U predgovoru Mirko Čurić se poziva na Hrvatsku enciklopediju i piše da je hrvatska kuhinja zapravo spoj bečke i venecijanske kuhinje i dodaje da ima malo orientalnih ili malo mađarskih utjecaja. Ja mislim da nije sasvim tako kako piše u enciklopediji. Ja mislim da podjednako su važni utjecaji iz bečke kuhinje, iz mletačke, odnosno talijanske kuhinje, a isto tako i orientalne i mađarske kuhinje. Kuharica ima 245 stranica slika i recepata na hrvatskom i mađarskom jeziku. Knjiga je dobila svoju punu formu, jer se sada moglo tekstom i slikom vidjeti što je to hrvatska kuhinja, odnosno hrvatska gastronomija, i to predstaviti hrvatskoj i mađarskoj publici. Nazočni su bili i glasnogovornik Hrvata u parlamentu u Mađarskoj, Jozo Solga, nova ravnateljica Kroatike Timea Šakan-Škrlin, prva tajnica u hrvatskom veleposlanstvu Marina Sikora, kao i diplomatski savjetnik Bruno Lopandić.